Htjeli biste razvijati svoje zaposlenike, a ne znate od kuda krenuti? Niste upoznati s izborom edukacija koje bi vam omogućile povećanje radne uspješnosti i motivacije radnika? Selekcija HR ima rješenje za vas. Unaprijedite radne vještine svojih zaposlenika brzo i efikasno. Kroz modul edukacija na jednostavan način ispitajte kompetencije vaših zaposlenika i otkrite područja u koja treba ulagati. Na temelju dobivenih rezultata formirajte plan razvoja svakog zaposlenika kako bi postigli što bolje rezultate na radnom mjestu. Sustav vam omogućuje da uz ponuđene materijale kreirate vlastite personalizirane sadržaje. Putem platforme dijelite kreirane edukacije, a svim potrebnim informacijama vaši zaposlenici mogu lako pristupiti. Također, educirajte nove zaposlenike čak i prije dolaska na posao. Putem video sadržaja i drugih materijala brže uvedite nove zaposlenike u radne zadatke bez praznog hoda ili dugotrajnog uhodavanja. Minimizirajte trošak edukacija i maksimizirajte radni učinak. Ulaganjem u razvoj radnika povećavate zadovoljstvo poslom, postajete poželjan poslodavac i povećavate svoju konkurentnost na tržištu. Usmjerite svoje zaposlenike prema uspjehu i osigurajte im edukaciju namijenjenu njihovim potrebama i potencijalima.